Dragi naši gledatelji, dobar vam dan još jednom, dobro nam došli u studio i evo na početku postoji jedna činjenica, a to je da su mnogi ljudi izbirljivi po pitanju društva. A mi na SBTV-u naravno da nemamo dilema jer je Dijako uvijek dobar izbor i naravno da su nam uvijek dobrodošli. I evo da nam ne oduzimam zajedničke minute, jer znamo da u dobrom društvu vrijeme brzo prođe. Pozdravimo ih zajedno napokon u studiju Slavonskog Brodske televizije na druženju nedjeljom zajedno, vaši i naši glazbeni gosti i zaslanici tamburaškog sastava Dijako, a to su Damir Ergotić i Antonio Jurić. Dobro nam došli u goste na druženje nedjeljom zajedno. Lijep pozdrav vama i svim gledateljima SBTV-a. Hvala. Evo, mene zanima za početak, ako sam ja to dobro upratila, vjerujem da jesam, sjedim li ja sa službeno najboljim tamburašima na svijetu? Tako je. Tako je? Imaš pravo, tako je. Pa naime, 2009. godine se odvijeli bile su Tamburica Fest u Deronjama, gdje smo mi proglašeni najboljim svjetskim tamburašima u velikoj konkurenciji, gdje su bili mnogi tamburaši, glazbenici iz svijeta, iz Bosne, iz Hercegovine, iz Srbije, Mađarske, Amerike, Rusije, i u velikoj konkurenciji mi smo proglašeni najboljima. Onda mi je veliko zadovoljstvo. Hvala. Recite, koliko postojite i zašto se zovete Dijako? Pa evo, Dijako već sad jako, koliko bi nam Dijako, ti... jako. Koliko bi nam ti dala godina? Pa evo, izgledate mi onako dosta mlada, što je dobro, ali evo, vama prepuštam taj odgovor. Malo me šokirajte. Sad slušaj, Dijako će na godinu ostvariti 30 godina rada. Pa, vi ste stariji od mene. Tako ko? Tako, ali naime, normalno, tu su se izmijenili s puno članova, naravno. Od samog početka je Daniel Car, koji je dan danas s nama. On je i frontman i glavni u toj cijeloj priči. Normalno, kako život ide, poslovi, žena, djeca, tako su se i ljudi mijenjali u Dijako. A Dijako vam potječe od starog imena grada Đakova. Odlično. Od tale ime. Imamo i novijeg člana vašeg sastava ovdje u studiju. To je Antonio Jurić. Dobar dan. Dobar dan. Mislim, novi, evo, reci koliko dugo spjevaš? Skoro dvije godine. Skoro? Dvije godine. Dvije godine. Pa ti si onda još beba. Bebić. U odnosu na ove silne. Dobro. Gdje je ostatak mušketira? Koliko vas ima? U studiju. Sviraju. Vježbaju. Vježbaju, kaže. Mi smo svoje navježbali pa smo mogli doći na televiziju. Mi smo dobro vam napredni. Dobro vam ide. Odlično. Odlično ste krenuli. Evo, vlastiti put i godine neumornog rada dovele su vas do prepoznatljivog stila, uspoju tradicionalnih i urbanih ritmova. Što nam sve nudite od pjesama, na svirkama i generalno od ovih koje su izašli? Šta god poželite, stvarno. Sve. Kako bi neko rekao, od Baha do Svedaha. Stvarno svega. I našu, naravno, tamburašku glazbu, zabavnu glazbu, pop, rock, stranu. Jesu to svi žanrovi? Jesu? Nisu, ali uglavnom sve stvarno. Šta vam srce poželi. A što vi najviše volite pjevati i svirati? Od toga svega. Ja najviše zabavno. Imaš li nešto najomiljenije? Zabavne strane. Zabavne strane. Da. Evo, ja to jedva čekam čuti, pa vas ovim putem i pozivam da nam dođete sljedeći puta napraviti jednu svirku u ovakvom druženju nedjeljom zajedno. Mislim da bi to baš bilo idealno i da se svi zajedno upoznamo sa statkom ekipe. I se nadamo da ćemo moći doći. A dogovorit ćemo se, ali tako. Ja volim reći da ne da se nadam, nego da vjerujem. Da. Tako da onda to bude ispunjeno. Evo, recite nam, što krasi Dijako na vrhu tamburaške glazbe? Što vas sve krasi? Pa Dijako je jedna posebna priča koju smo mi počeli, malo smo promijenili taj stil i htjeli smo ići u nekom drugačijem stilu od tamburaškog stila, da uvedemo neki, da to bude malo neka pop tambura, jel da? Tako smo uveli te naše, osmislili smo električne tambure. Gdje je pomenuti Daniel bio uporan jako i sjetio se da postoji ta električna violina, električna mandolina, zašto ne bi
pokušali to s tamburom napraviti. Uh-huh. I normalno, kako je svaki početak uvijek težak, tako je bilo i loših proizvoda, pa sve dok nismo došli Prašen sada, tako je. I sad smo nešto savršili što se nama sviđa i što je stvarno približno identično isto tambori prave. Uh-huh. Vrlo specifično, ali krenulo je sve onako u tom tamburaškom stilu. Tako je, krenulo je sve u tamburaškom stilu, no kako se trendovi mijenjaju, uh-huh. glazba se mijenja, ljudi se mijenjaju, jednostavno se... Idete u korak, moraš se, sve raste. Moraš se prilagoditi, da. Uh-huh. Evo, zanima me opet pitanje sada za tebe, ali doći ćemo mi na pitanjca iz Antonija. Koliko iza sebe imate izdanih autorskih albuma na kojima su zapravo zauvijek ostale zapisane i vaše emocije i naravno brojne nagrade s dakle, festivala? Dijako iza sebe ima 6 albuma. 7. na putu, ali stvarno je na putu. Ali, kod djete. Da. Ali se ne želi ovo, još, nećemo još govoriti nikad, ni šta, ali uvijek kad kažeš tad će biti, nikad ne bude, ali uvijek tu su i poslovi i obaveze i svirke normalno i dalje, ali imamo jako puno singlova sada i evo ovaj sad novi što ćemo predstaviti kod vas. Još, ja mislim, 2-3 pjesme da bi trebalo snimiti i da bi onda tamo kad završi godina, pa početkom kad dođe i korizma, kad je malo lakše sa svirkama i sa svim, da bi trebali tad završiti taj 7. album. Uh-huh. Antonio, kako se tebi to sve sviđa? Meni se sviđa što se radi cijelo vrijeme. Tako da. Ti si sudjelovao isto i u novim pjesmama. Da. Predstavit ćemo sada ovu zadnju. Još ćemo malo gledatelje držati u neizvjesnosti, ali ovo je prije i ove si isto. Da, djelovao. Zadnje 3 pjesme. Oho, zadnje 3 pjesme, skoro 2-3 godine. Koje su to, Antonija? Pukni Zora, Olga i... Bravo, bravo. Znači, od kada si ti došao, pukla je Zora sve. Da. Od kada sam ja došao, žale me. Aha, dobro. Doći ćemo mi do toga za objašnjenje. Poznato mi je da ste odradili nekakve daleke turneje. Po prvi puta negdje, ako se ne varam, i predstavili tamburu, rasprodali koncerte izvan Lijepe naše. Možeš nam, Damire, reći pa, o čemu je riječ? U kojim putevima? Kako ima naših ljudi vani, tako smo bili u Švicarskoj, Austriji, Njemačka. Uh-huh. 2013. smo se otisnuli u Ameriku. Tamo smo isto našim ljudima se prezentirali, gdje su uživali normalno s nama i mi s njima, naravno. A daleke 2006. godine smo bili čak došli do Kube. Jesmo s našim prijateljem išli na poslovni summit i tamo smo i bili s njim, zabavljali se i vidjeli to sve kak ide. Sjajno. Malo ste nastavili ovako za tečaj. I mene. Neka. Aha. E, sad će nas trzni. Imam jedno pitanjce za tebe. Evo, Indira i Dijako, to je... jedna zaista slavonska kombinacija, da čovjek kaže ono, pukni Zoro, tako je nazvana i pjesma. Hoćeš nam malo kratko nešto reći, dotaknuti se tog dijela? Pa više Damir znam o tom, ali ja mogu reći nešto. Znam da je Indira ko Indira jako energična, atraktivna, poletna. Ti si u pravom trenutku s njima. Da, došao na vrijeme tamo. Da. Znam i samo kad sam... još nisam tad bio u bendu i kad sam dolazio na njihove svirke u Zagrebu, uvijek je Indira bila gore, tako da mi to bilo ono wow kombinacija. Da, kako ste se vi osjećali dok ste snimali taj spot? Jel to je Indira onako povukla? Pa nije bilo teško. Cijelo vrijeme smijeh, ludo sve. Da, uz Indira ništa nije teško. E, sada, malo smo se napričali ovim stvarima koje su iza nas, koje su i ovako postoje često što se tiče i benda, a vrijeme je da mi napokon predstavimo zbog čega ste nam vi danas ovako u lijepoj kombinaciji. E, pa zato sam ja to da vas podsjetim. Čujem da vi u zadnje vrijeme kažete žale me, i to ne da kažete, vi to pjevušite. Pjevate. Kako to odjednom sad? Mi smo navježbali to već. Kako to odjednom? Evo, možete mi objasniti kako je to nastalo? Pa ne znam, žale me, to moramo pitati ono ko je napisao tekst i glazbu, ali to je Antonija Šola, zadužena za to, za aranžman Bojan Šalomon Šala. I spot je snimio Neves Majić, spot je snimljen u Đakovu, naravno, kod naše katedrale, gdje se vesela skupina našla. I unatoč tome što žale je, žale njega, ali
normalno poslije kiše dolazi sunce, tako i smo mi njega raspoložili da svakoga dođe do sebe. Svako ko se nađe u toj pjesmi, normalno. Ja te jedno čekam poslušati. Ajde, ne. I vidjeti. Namjerno nisam do sada još upalila, ali ja vidim na prvu da je to genijalno. Mora biti dobro. Kao žale me, a vidim vizualno neke ljude, šareno. Baš me zanima. Spominjali ste Antoniju Šolu, ona je zaslužna za tekst i glazbu, je. Jel da? To nije prva suradnja s njom. Nije prva suradnja, sad je već radili. Treća suradnja, znači počelo je negdje davne, 2009. godine. Pa davne je bila i 2016. Tako je, tako sve je sad, što dalje sve je davno. Aha. 2009. godine gdje smo s njom u duetu otpjevali Usne lažljive. Uh-huh. 2013. ona nama napravila pjesmu Garava za nas i evo sad nakon tog svega je došlo do ove suradnje Žale me. I ko vam je omiljena? Ne želim uopće, sve to lijepo i sve omiljeno. Uh-huh. Neka. Iako naslov skladbe sugerira drugačije, riječ je o izrazito veseloj pjesmi. Kakav je tekst, možete nam malo otkriti ovako. Pa ćeš otpjevati, Antonija? Ajde, mislim, ne moram. Grlo muči. Suho ovdje. Pa dobro, ćemo ga svi skupa žaliti. I dobro. Najbolje da slušatelji. Aha. Znači, nećemo ništa otkrivati ovako. Najbolje stvarno da slušate ljudi na YouTube. Dobro, gdje možemo? I da kod vas pogledaju i da na YouTube i da gdje god mogu pogledaju samo da što više lajkova bude i klikova. A možete, dragi gledatelji, da pogledati gdje god kliknete, gdje god upišete, samo krenite upisivati, odmah izbacuje. Evo, malo se može možda taknuti spota koji se sudjelovao na snimanju. Đakovčani, Đakovčanke, ako se ne varam, i neki vaši prijatelji iz drugih mjesta. Tako je, bili smo mi kao mi, jel da? I bilo je tu cura i momaka. Neke smo prvi put vidjeli u životu. Stvarno, neke smo prvi put upoznali, da. A vjerujem da ne izgleda tako, nego da ste se moramo se skumpati. Pa dečki, naši prijatelji, poznanici iz Đakova, Osijeka, iz Čepina. Ja mislim da je to i Budrovaca, i sa sela, sa strane ima stvarno da su se našli. Kao što u spotu se vidi, dolaze sa svih strana, tako smo ih mi našli. Jednostavno, kao da smo bili tamo i samo se počeli pojavljivati. Čak je to fora spontano, onako da... Uh-huh. Prirodno. Ko naleti da dođe prirodno, slobodno u kadar i dobro. Odlično. Evo, možete nas ovom prilikom i pozvati na nekakav nastup, svirku, ako još ima mjesta, ako imate nastup, a znam da je jako puno posla oko i novih pjesama i oko planova za budućnost, pa evo, gdje vas možemo mi čuti i vidjeti nakon ovog gostovanja još? Nakon ovog gostovanja, normalno da će biti tu sad i klubova i koncerata i svega. Najbolje da nas gdje možemo pratiti svi prate na Facebooku, na Instagramu našem, gdje je sve u toku i sve u tajmu kad smo gdje, tako da će tamo najbolje naći i vidjeti gdje smo i kad smo šta. Želite li se nekome zahvaliti vam prilikom da iskoristimo? Ili onako, po vama. Svi dobro, ali i na ovome projektu Žale me. Pa na projektu želimo se zahvaliti normalno Hit Recordsu, koja je naša izdavačka kuća. Velika glazbena obitelj. Tako je. Antoni, koja nam je napravila ovako lijepu pjesmu, i svima koji su surađivali dosta s nama, to su sada naši tekstopisci koji su napravili par pjesama unazad nekoliko godina. Tu je Goran Bošković, Miroslav Rus, Indira, Antonija pomenuta. Treba se sada sjediti. Ma svega, što je to najgore, da, i sad ono... Najsigurnije. Da, hvala svima. Hvala svima, tako je. Na svemu. Pronaći dobro, ja pazim, oni... spomenijem sve. Jer jesam sve, jel? Hvala. Jante. Jante Pecotić, gospodin. Mm-hmm. Evo, imate svi lagano mahanje i pozdrave iz studija Slavonske Brodske televizije. A mene bi još zanimalo, jesmo li nešto propustili oko pjesme, oko razgovora?
Jesam li uspjela sve upratiti? Ja mislim da jesi. Ma jesi, mislim da jesi i previše čak. Ja mislim da je dosta. Dosta? Ma da. Vrijeme za pauzu. Vrijeme za pjesmu. Za pjesmu? Da. Aha, to sam čekala. Dobro. Evo, hvala vam puno na razgovoru, na gostovanju, na vremenu. Hvala vam naravno i na novom hitu, nove pjesme koju ćemo upravo poslušati i želim vam da ostanete i da budete još bolje i da imate jako puno uspjeha i da krasite našu glazbenu scenu na ovako najbolji mogući način već sada. Hvala. A mi, dragi gledatelji, što da vam kažem, nećemo ovako inače žaliti i tugovati. Malo je hladnije vrijeme, popite čaj, nemojte očajavati, ali zato poslušajte najnoviju pjesmu od vašeg i našeg Diako benda, a to je pjesma Žale me.